kako smo uklanjili Mezariću, spavali u biljarcima. Govorili smo revirima kod grofa Wernera i bilo ga se toliko da smo Lempak i ja spavali u biljarcima u sada. Sada što je ostalo od svega toga? A sve se to zapravo vrlo, vrlo dugo spremalo i sve je to samo jedna i suviše logična epizoda u čitavom nizu razloga i posljedica. Objektivno zapravo, nesretan čovjek. Nesretno vrijeme, on posle zatvora više nije mogao da podnese ništa. Ono je infernalno prosjediti u reštu skoro 3 godine.